ja sam razmišljao zapravo kao povijest. Nisam razmišljao kao povijest. Umjetnosti, povijest će umjetnosti kolega Ivo Belavarić više već o estetskim i drugim kriterijima ove izložbe. Ja sam razmišljao, vratio se u trenutak prije 60 i 60-70 godina, kada su Vinkovci doista bili multikulturalna sredina, gdje osim hrvatskog jezika, drugi govorni ili materinski jezik je njemački, koji su govorili ne samo Njemci, nego i židovska zajednica Vinkovcima, koja je bila uglavnom aškenaskog podrijetla. Ne samo te dvije zajednice koje su obilježile drugu polovicu, odnosno 19. i 18. stoljeća, nego i prvu polovicu 20. stoljeća, niz drugih etničkih zajednica koje su bile u Vinkovcima, bilo i danas. Nažalost, ove dvije zajednice, prije svega izraelitsku i njemačku, danas više nemamo, ali postoji jedna tradicija u Vinkovcima koja, evo, i danas je živa. Gospođa Nina Merhal je rođena Vinkovčanka. Ona je treća ili četvrta generacija, peta generacija Vinkovčana. Ne znam koliko se u ovom skupu sada može pohvaliti takvom genealogijom. Ja se mogu pohvaliti trećom generacijom. Gospodin Švani može sa četvrtom, a... Ja sam sve. A Šolce neće računati. Ja se pozdravljam. Pozdravljam današnje naše goste, drage naše goste koji su domaćini ove izložbe. Gospođu Dinu Merkal, rođenu Gros, molim vas jedan aplauz. Također i divnog gosta i dobrog prijatelja, gospodina Tonija Franjevića. Pozdravljam gospodina Dražena Švagilja, i gospodina pročelnika našeg Zdenka Rečića, pročelnika kulture grada Vinkovaca. Evo, prije svega, zamolio doktora Švagilja da kaže nekoliko riječi, zato što je sudionik ovog jednog veličanstvenog projekta, pa će vam nakratko reći kakve su njegove veze s Dinom Merhal i kakve su naše veze. I sinoć je bila promocija filma u Matici, vrlo uspješna, puno ljudi. Vas je i ovdje sada i jako nam je drago što ste došli. Evo, ja vas sve također pozdravljam, posebno našu Vinkovčanku Dinu Merhal i gospodina Tonija Franovića. Ukratko, primjer jedne obitelji koja je, evo, pet generacija, bilo bi ovi njene unuke, bi bile sedma generacija da su ostali Vinkovcima, da nisu tragično morali napustiti Vinkovce. Samo kratko, znači njen djed Rudolf je bio član Hrvatske čitaonice, bio je uključen u izgradnju Hrvatskog doma, u upravi Hrvatskog doma, također bio je jedan od najvećih dobrotvora Hrvatskog pjevačkog i tamburaškog društva na Kostrenici. Ovo je tamburaškog društva našeg Reko, koji su osnovali moj djed Stjepan, njegov brat Felix, otac Frno, od Vanja Rada u Žafranju. I evo sad smo se mi kao unuci ponovo susreli. Što bi će reći, djed je isto tako bio predsjednik odbora za izgradnju sinagoge u Vinkovcima. I to su bili ljudi koji su bili poduzetnici, koji su ovo doživljavali kao svoj grad, koji su sudjelovali aktivno i u vjerskom, i u kulturnom, i u sportskom životu. Nadam se da ćemo i mi dočekati ta vremena i da će nam biti lakše raditi projekte posebno u kulturi. Danas je to rijetka pojava, pa onda sa žaljenjem gledamo na te ljude koji su morali napustiti rad. Ja vam čestitam njenom povratku, zahvaljujem se na ovoj prekrasnoj donaciji koja nas svrstava, kao što je ona svjetska kiparica, u svjetske centre, na karti svijeta bit će uz Peking i Šangaj
i druge gradove po svijetu i njeni rodni Vinkovci. Hvala Dino. Gospodin Šarga je otkrio da je riječ o donaciji. Imamo zaista jednu donaciju ove naše Vinkovčanke. Svjetske, kako je neko rekao, svjetske kiparice, zaista njen cilj je izlagati svugdje po svijetu, što je već većim dijelom napravila na svim kontinentima, gotovo svim. Njene skulpture nalaze se u Indiji, Kini, veliki broj u Europi, Sjedinjenim Arabskim Državama i u Izraelu. Dina Lerkav je završila svoje formalno obrazovanje na akademiji, na Izraelskoj akademiji likovnih umjetnosti, kao grafička dizajnerica. Međutim, osjećajući nekakav zov prema kiparstvu, počela raditi najbolje u Glini. To je bilo, ako se ne varam, negdje 86. godine, 84. godine, i krenula sa obradom, dakle sa skulpturom. I negdje od krajem 89. se opremila željezu kao izvom materijalu i osnovnom materijalu koji su nastale i ove divne ptice u letu, kako je nazvana izložba. Ptice u letu koje su tako, ovako su negdje statično, teškog materijala, ali i riječ je o jednoj nemogućnosti leta bez ova krila. Ima tu i progona i svega progona naroda koji ona pripada, naravno i želje da se ostvari jedan iz tog konteksta, da se ostvari jedan prostor bez granica. Gdje zaista jesu simbol. One su slobodne, kao što su i ribe u moru. Ovdje s nama je i Toni Franović, koji je također završio Akademiju likovnih umjetnosti u Zagrebu nakon trogodišnjeg studija medicine i posvetio se zaista onom što osjeća iznutra, to je slikarstvo. Prije svega, to mi je crtačno. Jako mi je drago da sam se pratila u Vinkovce, jako samo na nekoliko dana i da su moji radovi ovdje i ostat će ovdje za uvijek. I samo da vam kažem velika hvala što ste došli i što ste zajedno s nama ovdje i jako mi je drago i još jedan velika hvala. Jako mi je drago da sam neprilimeno ja izložio ovdje. Ja sam prije svega bio u ulozi nekog ko Dinu dovodi Vinkovce na neki način, onda mi je jako drago da to sve ovako ispalo na koncu. Evo, hvala bilo je to rečeno, to je Dara Marić i ja mislim da je moj dio misije više manje ispunio. Hvala lijepo, meni je pripala velika čast da ime našeg gradonačelnika, doktora Marina Karlića, sve vas pozdravim, a posebno prinesem pozdrave našoj Glini. I ipak moram, ja obično kratko to, ali ipak moram reći da ona izložba u Glitoteci koja je bila ne tako davno, pa nam se poslije toga desilo da smo ušli u Europsku uniju, da smo neki dan imali jednu svjetsku kazališnu predstavu iz Poljske i sad imamo vrhunac izložbu gospođe Dine. Praktički ulaskom u Europsku uniju, Europa je tu. Ja se još jednom zahvaljujem gospođi Dini i ono što je Dele Marić rekao, nema potrebe da ja još nešto dodatno, ipak je on puno veći stručnjak od mene. Ja još jednom u ime grada Vinkovaca zahvaljujem se na ovom poklonu. Nadam se svi posjetitelji koji dođu u naš grad da će imati šta vidjeti i da će moći. Mi svi možemo biti ponosni na gospođu Dinu. Još jednom je hvala u ime grada Vinkovce, našeg gradonačelnika doktora Marina Karlića. Ovu izložbu proglašavam otvorenom ovdje u ovoj galeriji, ali isto tako nama sad predstoji slatka obaveza da nađemo prostor i da ga riješimo i da ta izložba poslije galerije bude na jednom od naših trgova. Hvala vam svima što ste još jednom došli na ovu izložbu. Hvala.